I veliki pozdrav svima, moje ime je David i u današnjem klipu ću da zaradim ovaj Antonov ovdje. Ovaj, baš taj ovdje, taj. Tako da, pa da počnemo, znači treba da zamene ove ovdje pločice, tako da krećemo. Saka ja imam de ova. Znači kako, znači ovdje. Ne. Znači ova pločica ide ovdje, dakle ova ide tamo. Znači ove sive ću da stavim, dole. Samo da li je sve to isto. Mislim da ovdje ostavim sive, ali neću. Ovo sam skinuo i znači sa čavoka ove sive. Ali ne, sive će da idu na jedno drugo mjesto, vidjet ćete gdje, dole ispod aviona. Znači, ići ispod. Ovdje će doći još jedna zelena. Žao mi je, morat će da dođe još jedna zelena. Zelena, koja će da ide ovako. Tako. Sada sam trebao, možda sam mogao da ostavim sive, ali neću. Tako da sad sive dolaze ovako. Znači. Avo, bingo. Zašto to dole treba da je sivo, na Antonov 22, da treba tako da bude. I ovdje mi treba samo, ova će morati da ostane crvena, žao mi je, jer nemam dovoljno sivih, ni ovih zelenih. Tako da samo to će morati da ostane, a ovo sve drugo neće morati. Samo ja nekako nju ovdje da skinem. Ajde, skinut ću propelere dole da ne bi smetali samo, sekund. Radit ću propelere. Znači ove crvene ne znam gdje ću da stavim. A ovu sivu ću da stavim ovako ovdje. Tako da. Ovako da. Eto to. I sad vraćamo sve na svoje mjesto. Znači ovaj točak je tako ovdje. Tako. Say me. Regen. En. Gotovo, završio sam sve. Završio sam ti ja to sve ovdje. Eto ga kako izgleda. Ove dvije crvene, ne znam gdje ću njih staviti negdje. Sa strane. Nije loši bi ga ono. Jeste, ovdje su bile te sive, ali tamo su bile na čauku te sive. A ove crvene ću sada stavim, ne znam gdje ću ove sive da stavim. I to je bilo to, vidimo se nekim naljim klipova, veliki pozdrav.